Dobrodošli svi zajedno danas, haleluja. Kažem, govorimo o nekim osnovnim stvarima danas. Međutim, ovo želim da razumijemo zašto govorimo o tome. Znate, ja se sjećam primjera kada ljudi bi došli u crkvu i ja bi počeo govoriti, ako govorimo o novcima, oni bi se digli i rekli idem iz crkve. Šta govori o novcima u crkvi? Nemoj mi o novcima u crkvi. Well, to je jedan krivi stav i očiti nedostatak razumijevanja života uopće, a isto tako posebno možemo reći razumijevanja Biblije, Božje riječi. Nema područja u našem životu o kojem ne trebamo govoriti u crkvu. Ako je u pitanju siromaštvo, ako je u pitanju bogatstvo, ako je u pitanju seks, ako je u pitanju obitelj ili čak politika, nešto što ja ne volim govoriti, rijetko me čujete da govorim o tome, ali ponekad možda nešto kažem i o tome. Međutim, sve što govorimo trebamo govoriti na Bogu ugodan način i u zdravoj mjeri. Ako u bilo čemu pretjeramo, onda naravno da nije dobro. I kažem, kad ljudi ponekada čuju da govorimo o financijama, o novcima, o ekonomiji, zapravo ne u smislu kako ekonomi govore, nego o Božjoj ekonomiji, ljudi se isključe. Možda čak i ostanu, ne odu iz crkve, ali se isključe ili kažu to me ne interesira. Ima stvari o kojima govorimo u crkvi i ja znam da neke ljude te stvari ne interesiraju. Naprimjer, govorimo o braku, nekim ljudima je teško slušati o tome ili kažu, čuj, ja nisam u braku, meni to ne treba, zašto bi ja došao na službu, imam neke druge poslove i trebam obaviti. Ili o novcima, ili o nečemu zapravo drugome. Ljudi tako reagiraju. Međutim, ovo je stvar, ako ti čuješ i znaš nešto, ti možeš pomoći nekomu drugome. To je važna stvar, da možeš objasniti, da možeš ukazati što riječ govori, kako riječ govori, a posebno kad govorimo o financijama. Danas ili sutra će tebi to trebati. Ako poživiš kao što želimo da svi poživimo, sigurno mi treba razumijevanje financija i kako Bog gleda na to. Kažem, posebno taj podatak, ja sam ga doduše davno čuo, kad sam čuo da 50% razvoda koje se dogode, dogode se zbog toga što je obitelj bila u financijskim teškoćama, odnosno jednostavno financije nisu bile u redu. Well, kad se brak raspadne, to je velika stvar. E ako se raspadne zbog financija, onda definitivno po tom pitanju nešto treba znati i nešto treba uraditi. Prijatelji se rastanu. Ja kažem, brat i sestra, brat i brat, sestra i sestra se zavade oko ostavštine, oko nekih novaca ili ovaca ili nečega zapravo slično o tome. Međutim, ono što je bitna stvar jeste ovo. Bog govori o materijalnim stvarima, Bog govori o novcu, o imanju i govori čak u procentima. Znate da Bog zna računati? Recite nekom do sebe, Bog zna računati. Kad govori o desetini, očito je skontao nešto. Aleluja. I bolje nego ti i ja. I Bog govori u Bibliji o novcima više nego što ćete naći o trojstvu. Više nego što ćete naći o darovima Duha Svetog. Više nego što ćete naći o evangelizaciji. Bog govori u Bibliji toliko puno o novcima i materijalno, da zapravo ako usporedite ono što govori o molitvi, ono govori o slavljenju, možda u nekim stvarima i više govori zapravo o novcima. I Bogu je to važna tema. Ako je Bogu to važna tema, trebamo li je mi izbjegavati? Definitivno ne. A moramo zapravo biti upućeni, trebamo biti upućeni, jer vjerujte mi, ako želimo biti osobno uspješni, mi moramo svladati financije.
Ako nećemo naučiti upravljati svojim financijama, nego ćemo i trošiti, znate, više nego što zarađujemo, zaduživati se, živjeti na kredit, sutra ćemo biti u ovrhi, sutra možemo biti u zatvoru i ne znam ni ja gdje. Ako ne znamo upravljati financijama ili nemamo dovoljno financija, počet ćemo krasti od nekoga, uzimati i raditi na nepošten način. Dakle, treba nam razumijevanje i trebamo svladati područje financija u našem životu ako osobno želimo biti uspješni. Ako želimo biti uspješni kao bračni par, onda trebamo zajedno naučiti upravljati financijama da one ne bi upravljane našim životom na način zapravo kako nije dobro. Ako želimo biti uspješni kao obitelj, ako želimo biti uspješni kao crkva, mi moramo naučiti zapravo upravljati financijama, naučiti biti dobri upravitelji. To je nešto što je važno kod Boga. I kažem, ako se veliki dio naših života vrti oko toga da zaradimo novce, da imamo novce, da možemo podmiriti svoje potrebe, troškove i tako dalje i tako bliže, onda definitivno trebamo o tome govoriti. A kažem posebno zbog toga što Bog govori o tome. I prije možda 3 tjedna, ne znam koliko je točno bilo, u mome redovitom čitanju Biblije, znate, u Luki, čitam i to čitao sam nekoliko poglavlja, onda sam od 4. do 7., 8. poglavlja prošao 2 puta nešto što je Gospodin rekao. Kaže Luka 4:18 i 19, na meni je duh Gospodnji jer me pomaza da navijestim radosnu poruku siromasima. Znate, prošao sam tu i pročitat ću vam ovo što sam poslije prošao, istu stvar. Znate, nekako mi je to baš zasjalo. Moram govoriti o tome. Evanđelje, poruka zapravo Isusa Krista jeste povezana i sa dobrom vijesti za radosnom vijesti za siromašne ljude. Na meni je duh Gospodnji jer me pomaza prva stvar da navijestim radosnu poruku siromasima. Poslao me da iscijelim srca slomljena, da proglasim oslobođenje zarobljenina, obnovu vida slijepima, da oslobodim potlačene i proglasim godinu milosti Gospodnje. Well, što bi bila radosna vijest za siromašne ljude? Je li to Bog želi da ostanete siromašni, patite se i mučite? Ili je to, Bog je zainteresiran i za to područje vašeg života i ima pomoć i rješenje i u tom području vašem života. Znate, zapazite da prva stvar koju Gospodin zapravo govori prije iscjeljenja, prije oslobođenja i drugi stvari jeste da navijestim radosnu vijest ili dobru poruku siromasima. Imam poruku za one koji su siromašni. I ta poruka jeste dobra vijest, ta poruka jeste radosna vijest. To je ono što Isus kaže, imam poruku za siromašne ljude. To je evanđelje Isusa Krista. I Bog se ne boji uhvatiti u koštac zapravo sa tim stvarima i ne boji se govoriti o tome. Isus se nije borio govoriti o tome. U Luki 7:22 dolaze Ivanovi učenici i pitaju ga, jesi li ti Mesija, jesi li ti onaj koji treba doći? I kaže 22. redak, tada im odgovori, pođite i javite Ivanu što ste vidjeli i čuli. Slijepi gledaju, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju. I onda kaže, siromasima se navješta dobra poruka. Ili radosna vijest, koji god prijevod uzmete. Isus kaže, ja donosim siromašnima radosnu vijest ili dobru poruku. I to je svjedočanstvo da sam ja taj Mesija. Zajedno sa iscjeljenjima, zajedno sa čudesima. Gospodin stavlja tu poruku koju navješta zapravo siromašnima. Što je to zapravo? To je dio evanđelja.
Radosna vijest za siromašne, dobra poruka siromašnima jeste zapravo dio evanđelja. I ono se treba navještati isto tako kao čudesa, isto tako kao isjeljenja, isto tako kao molitva, isto tako kao druge stvari. Ako ne govorimo o tome u crkvi, onda ne iznosimo cjelovito evanđelje. Ne iznosimo sve što Isus navještao, sve što Isus propovjedao. Ako govorimo sve što Isus navještao i propovjedao, onda definitivno trebamo navjestiti i radosnu vijest siromasima. Jer je to dio onoga što je Isus radio. Cjelovito propovjedanje evanđelja podrazumijeva to. Bog nije isključio taj dio našeg života iz našeg odnosa sa njime. Iz duhovnosti. To je ostalo i jeste dio zapravo i treba biti dio našeg života. I ja sam uvjeren da Bogu jeste stalo do toga kako ljudi žive i zapravo tamo gdje jesu da im pomogne prema boljemu. Da ljudi imaju nešto jesti, da imaju piti, da imaju gdje glavu zapravo skloniti, obući se pristojno, živjeti i funkcionirati na način koji je dostojanstven. Bogu je stalo do toga i ja vjerujem da je Bog voljan pomoći nam zapravo u tome. Najosnovnije stvari, providjeti da stavi na naš stol. Haleluja. O, pa ne mogu moliti Boga za hranu. Da vam kažem, ne kažem da trebaš moliti, ali možeš zahvaljivati. Ako je potrebno i moliti, zašto ne moliti? Jer Isus se interesirao da nahrani gladne. Sjetite se u Mateju 14. poglavlje, od 15. do 23. Tamo je 5000 ljudi, muškaraca, plus žene, plus djeca. I oni su gladni. I sigurno je među njima bilo ljudi koji su imali dosta novaca, koji su bili i bogati, zbrinuti, i što se toga tiče, ali bilo je vjerojatno i siromašni. I znate što? Isus je jedne i druge nahranio. Haleluja. Sa doktorom Johnom Polisom došli su jedan brat i sestra ovdje, bili su s nama i mi smo, kao što se uvijek redovito kao crkva brinemo za goste, vodili njih na ručak, vodili ih na večeru, što je god bilo u programu, kako je bilo, nismo ih htjeli isključiti. I ja nisam dao da oni plate. Jer takav je zapravo naš običaj, kad nam gosti izvanka dođu da nam služe, uglavnom zapravo mi plaćamo njihov hotel, mi plaćamo hranu, uzmemo im neki dar, jer smatramo da radnik zaslužuje neku plaću. Ne možemo im dati onoliko koliko bi trebalo, ali ćemo dati koliko možemo. I uvijek smo zapravo držali, zapravo želimo ih tretirati kao kraljeve. Razumite, najbolje što možemo. Možda to nije tako kraljevski kako bi neki drugi mogli, ali mi ćemo dati najbolje od sebe. To je bio i jeste zapravo naš stav. I znate što? Ti ljudi su poprilično bogati. Ali ja nisam dao da oni išta plate. E njima je to toliko ostalo zapravo upečatljivo, jer kaže svugdje uvijek ljudi, znajući da su oni bogati, očekuju da zapravo oni plaćaju. Well, Isus nije rekao vama bogatima, neću dati da jedete, vi se snađite, kako znate umete, ja ću samo siromašne nahraniti. Ne, Isus je nahranio svi 5000 ljudi i častio je pod navodnicima ili bez navodnika, kako hoćete, jednim lijepim ručkom u prirodi, piknik. Haleluja. Drugi put čitamo isto zapravo Mateju 15. Od 32. do 38. retka Isus uzima 7 kruhova i nešto ribica, blagoslovi, razlomi i nahrani 4000 muškaraca plus ostali. Well, Bog se brine za to da mi imamo što jesti. Bogu je stalo do neke osnovne stvari. Joj, Bog nije zainteresiran za to, Bog je zainteresiran samo za duhovne stvari. Da vam kažem, onda je Isus pogriješio.
A nije sigurno pogrešio. To je izraz Božije brige za naše osnovne potrebe. Bogu je stalo do naših osnovnih potreba, do naših fizičkih potreba. Bogu je stalo i želi nam pomoći. I to ne ako si zaglavio, zaglavila jako duboko, nego i ako dobro stojiš, čak Bog ti želi pomoći. Jer Biblija kaže, Isus Krist isti jučer, danas i zauvijek. On je isti zapravo u tome da i danas navješta radosnu vijest siromasima. On je isti danas da proviđa, da stavi hranu na naš stol ili da učini druge stvari. Jučer se brinuo za ljudske potrebe, danas se brine za naše potrebe. Jer on je isti. Zato Pavao ima smjelost izjaviti, a moj će Bog ispuniti svaku vašu potrebu raskošno prema svom bogatstvu, prema bogatstvu svoje slave u Kristu Isusu. Razumijete? Pavao to govori sa smjelošću. Jer on zna Božje srce, on zna Božju narav, da je Bogu stalo zapravo da naše potrebe budu ispunjene. I on zna da Gospodin je rekao, lopov dolazi da ukrade, ubije, uništi. A ja sam došao da imate život i da imate život u izobilju. Haleluja. Život u izobilju, da vam kažem, može biti različito za različite ljude, ali znači da imaš više nego dovoljno. I đavo želi ukrasti to, spoznaju to razumijevanje da je Bogu stalo do svakog područja našeg života i do naših financija i do toga zapravo da mi imamo što pojesti, što obući, gdje živjeti zapravo i živjeti jedan dostojanstven život. Međutim, đavo kakav jeste? On jeste lopov. I on dolazi i želi ukrasti što? Znanje. Zašto? Zato što znanje vodi nas u vjeru. Ako znamo da je Bogu stalo, onda se naša vjera lakše oslobađa. Ako mislimo Bogu nije stalo, Bog nije zainteresiran, onda kako ćemo imati vjeru? Međutim, kad vidimo u Bibliji da Bogu jeste stalo i da riječ Božja ne ostane ukradena od nas, nego jednostavno vidimo, Isus je došao da navijesti radosnu vijest siromašnima. Bogu nikad nije problem bogatstvo, Bogu je uvijek problem ljudsko srce. Ako srce jeste zalutalo, gotovo je. Je li siromašan ili bogat čovjek, to je problem. Ali ako je srce kako treba, nema veze jesi li bogat ili siromašan zapravo. Bog gleda na naše srce. I lopov đavo dolazi da ukrade istinu, da ukrade znanje. Da ti kaže, Bogu nije stalo. Bog te ne želi blagosloviti u tome području. Ti jednostavno si rođena da budeš siromašan. Bog ne želi zapravo učiniti da ti napreduješ u tome. I onda đavo ima duhovna zapravo učenja, teologije, gdje govori da prava duhovnost jeste u tome da odbacimo materijalno. I kad odbacimo materijalno, onda smo doista duhovni. Da vam kažem, to nije Božji kršćanski stav. To nema veze sa Bogom. Međutim, to su propovijedali kako zapravo u stara vremena prije Grka, prije filozofa grčki, pa onda grčki filozofi, pa poslije zapravo neki drugi, uključujući čak i neke ljude koji su smatrani kršćanima. Znate, bilo da je Franjo Asiški ili prije njega drugi monasi ili ne znam ni ja što, su govorili o tome siromaštvo. Crkva je, zapadna crkva, govorila siromaštvo, siromaštvo. Vel da vam kažem, ako je siromaštvo, siromaštvo, zašto oni imaju toliko bogatstvo? Haleluja. Duhovnost nije pitanje zapravo da se odreknemo materijalno, nego da naše srce bude upravljano od Boga. Da naša pobožnost bude u Bogu.
Đavo dođe ljudima i kaže, ne spominjite financije, ne govorite o novcima u crkvi. I kad ljudi slušaju zapravo o novcima u crkvi, oni se isključe. Ali ja vjerujem da to nije Bogu ugodno. Da Bog želi da mi razumijemo i govorimo o ovim stvarima. Da ljudi imaju ispravno razumijevanje, da gledaju na Bogu ugodan način, na ovo materijalno koje je Bog stvorio. Znate, zlato i srebro nije slučajno tu. Dijamanti, rubini i biseri nisu slučajni tu. Postoji stvoritelj koji je to stvorio i on ima nakanu za to. Haleluja. Bog ima nakanu, želio je nekoga blagosloviti. Želio je da netko uživa u nečemu što je lijepo ili kvalitetno. To je volja Božja. Znate, molim vas da nemate taj, sad ću reći, morate me tu ispravno razumjeti, taj negativni stav koji su neki komunisti imali. Znate, ako netko ima nešto, ako je netko dobro situiran, on je lopov, lopina ili ne znam nija što. Razmislite malo, a da i možda Bog nije blagoslovio. Možda je Bog blagoslovio, pa zato imaju. A možda neki koji zapravo govore protiv onih koji imaju, možda zapravo ne razumiju, nemaju vjeru. E jednostavno, Bog je ne može blagosloviti. Jer nemaju vjeru da uđu u ono što Bog ima za nje. Prva stvar koju bi volio, ja vjerujem, Bog želi da vjerni znaju, jeste da Bogu je stalo do naših također fizički i materijalni potreba. I zato je u osnovnu poruku koju je Isus od prvog nastupa javnog u sinagogi započeo, stavio navještati radosnu vijest siromasima, navještati dobru poruku siromasima. To je dio evanđelja. Haleluja. A dobra poruka siromašnim ljudima jeste, Bogu je stalo. I do toga, da li ti imaš što pojesti, da li imaš što obući, da li imaš gdje spavat, da živiš jedan dostojanstven život. Zbog toga u Bibliji nalazimo zapravo pravila, upute, smjernice, kako da uđemo u blagoslov i da imamo ono što Bog želi za nas. Da možemo živjeti jedan dobar i dostojanstven život. Bogu je stalo zapravo do toga i Biblija o tome govori. U 2. Korinčanima 9:8-10 kaže, a Bog može učiniti da obilujete u svakoj vrsti milosti, da uvijek i u svemu imate dovoljno svega, da uvijek i u svemu imate dovoljno svega i da imate viška za svako dobro djelo. Kao što je pisano, rasipno dijeli, daje sirotini, njegova pravednost ostaje do vijeka. Neka onaj koji pribavlja sjeme sijaču i kruh za hranu, pribavi i umnoži vaše sjeme i poveća plodove vaše pravednosti. Haleluja. Prva stvar koju Duh Sveti govori kroz Pavla, kroz pisca zapravo ovih redaka jeste ovo, a Bog može učiniti da u svemu obilujete. Moje pitanje za tebe jeste ovo. Može li Bog učiniti da obiluješ u svemu? Aleluja. Može li Bog učiniti da Bog obiluješ u svemu? Reci sebi glasno. Bog može učiniti da obilujem u svemu. Haleluja. Recite još jedan put. Ajde sa vjerom malo. Haleluja. Bog može učiniti da obilujem u svemu. Haleluja. Znate što, morate razumjeti, za neke definitivno vjerojatno nije tako, ali za neke ljude to može biti oslobađajuće. Da shvati da Bog može učiniti, da ja obilujem u svemu. Bog može učiniti da obilujemo u svemu. Definitivno, to se ne događa automatski, ali je
moguće. Nije nemoguće da zapravo brat, da sestra, da obitelj zapravo obiluje u svemu. I ako Bog može učiniti da obilujemo u svemu, je li to grijeh? Da vam kažem, sigurno nije. Nije grijeh ako ti obiluješ u svemu. I onda kaže da uvijek i u svemu imate sasvim dovoljno svega. Bilo da je u pitanju kriza ili ne kriza, bilo da je u pitanju rat ili nije rat, uvijek i u svemu imate sasvim dovoljno svega. Haleluja. Znate, trebaš jednostavno početi razmišljati. Gledaj, Bog to može učiniti. Bog može učiniti da ja obilujem. Da obilujem u vrijeme krize, znate kad ljudi govore kriza je, teško je. Bog može učiniti u vrijeme rata, Bog može učiniti u bilo koje vrijeme, ljeti ili zimi. Bog može učiniti da uvijek i u svemu ja obilujem i da imam sasvim dovoljno svega. Da svaka vrsta milosti bude oslobođena u moj život, a milost je Božja sposobnost da ostvarim određene stvari. I onda kaže, Bog može učiniti da uvijek i u svemu imate sasvim dovoljno svega. I onda dodaje, i još viška. Haleluja. To je Božja riječ. Kaže, i još viška. Bog može učiniti da obilujete u svemu, da uvijek i u svemu imate sasvim dovoljno svega, da obilujete u svemu i da imate viška. Haleluja. Bog može to učiniti. Bog to može učiniti. Da imate viška za koje vam drago dobro djelo. Da si priuštite nešto što će vas obradovati, nešto zbog čega ćete biti zadovoljni na način na koji ste nekome pomogli ili učiniti zapravo nešto. Well, zašto Duh Sveti potiče Pavla da on u poslanici govori o tome? Ja vjerujem da bi mi znali i da bi mi mogli vjerovati. Da bi mi znali da Bog može učiniti da mi obilujemo u svemu i da imamo viška i da zato što vidimo da Bog može, da možemo vjerovati. Haleluja. Treba se dogoditi u nama to da razumijemo. Jer misliti i vjerovati da Bogu nije stalo i da Bog ne želi to učiniti, da nas ne želi blagosloviti i u materijalnom području zapravo, da nije zainteresiran za to, da njega više interesira tvoja molitva i tvoje slavljenje, jeste krivi način mišljenja. Naravno da ga interesira tvoja molitva i tvoje slavljenje i tvoja dobra djela ili ne znam ni ja nešto drugo, ali da ti kažem, ako se tvoj život raspada, nemaš novaca, sastavljaš kraj sa krajem, teško ti je. Znaš što, negdje dole usput izdržat ćeš određeno vrijeme, ali jednog dana ćeš se sjetiti i reći, pa Bože, zašto me ne blagosloviš? I gdje je taj Bog? I tvoji prijatelji i neprijatelji zapravo kazat će gdje ti je tvoj Bog? Gdje ti je tvoj Bog? Zato Bog želi da mi znamo da njemu jeste stalo i da možemo moliti i raditi na tome u našem životu. Jer ako mislimo Bogu nije stalo, Bog nije zainteresiran, zanemari to, nemoj komunicirati sa Bogom. To što piše u Bibliji ostavi na stranu. Vjerujte mi da će vas Bog paralizirati u tome području. Jer to su đavolski stavovi, to su đavolske misli. Da mi ne uključimo Boga u naše financije. Znate, to je kao da ga ne uključite u svoj brak ili u svoj posao ili u svoja prijateljstva ili nešto drugo. Bože, ostavi to, to je moje, to nije tvoje. Ne, Bog želi biti uključen u svako područje našeg života. Jesu li u pitanju financije, financije? Haleluja. Zato Bog kaže svim Izraelcima i Bog kaže svim vjernicima.
Što trebamo sa novcima raditi? Zato kaže, dajte i dat će vam se dobra zbijena sresena i preobilna mjera, izliću vam se uskud. Nije to napisano za Ivana Ljubičića. Razumijete? I samo za njega, Ivane, ti to radi, a mi ostali nećemo. Ne, ne. To nije napisano samo za Bojana, a za Gorana nije. Goran i Robert su izuzeti od toga, ali Bojan mora to raditi. Ne, ta riječ je zapravo riječ za sve vjernike. E, riječ Božja za sve vjernike jeste, dajte i dat će vam se dobra zbijena, stresena i preobilna mjera, izlit će vam se u skup. To je zapravo logos riječ, međutim ponekad dođe rema riječ. I ta rema riječ zapravo jednostavno za nekoga jeste krucijalna. U tom momentu kad oni ona poslušaju, otvorili su vrata da uđu u novu dimenziju, da novi blagoslov može ući u njov život. Haleluja. Zato je važno razumjeti i znati poslušati Boga i u području financija. Haleluja. Vjeruj da Bog može, vjeruj da je Bog zainteresiran za tvoje financije. I dalje, Pavao kaže, Bog je onaj koji rasipno dijeli i daje siromašnima. Haleluja. Kakav je Bog? Bog je onaj koji rasipno dijeli. Ja se sjećam kad je Carl Gustav bio, neki od vas ćete se sjetiti toga, da naš Bog bogato stvara, obilato stvara. Kaže da sam ja stvarao, on se šali malo naravno, Carl Gustav, da sam ja stvarao, ja bih stvorio jedno stablo i jedan list. Ja ne bih htio da na jednoj grani bude 10, 20, 30 listova. Ne, nego jedno stablo, jedan list. Međutim, Bog je obilato stvorio. Haleluja. I Bog hrani ptice nebeske. Znate, od svake vrste možemo imati po 5 ptica, ne možemo imati više, jer ko će hraniti tolike ptice? Da vam kažem, to nije tako. Meni susjeda neki dan došla i kaže, susjede, ste vidjeli što kaže, trešnja mi tamam sažela i kaže, ptice su mi sve pojele. I moju trešnju također. Nije bilo puno na njoj jer je mlada trešnja, ali sve su pojele. Ja čuvam trešnje da Maja dođe pa da ona ubere, znate. A Maja nije došla i sve su ptice pojele. Haleluja. Razumijete? Bog hrani ptice nebeske i Bog ne stvara siromašno. On, Biblija kaže, rasipno dijeli i daje siromašnima. Isus navješta radosnu ili dobru vijest, dobru poruku siromašnima. I ovdje kaže, Bog daje rasipno i daje siromašnima. Zašto to piše u Bibliji? Da mi znamo kakav je Bog. Da mi znamo da Bog nije škrt. Da Bog nema malo. Da ima samo za jednoga, a za drugoga zapravo nema. Bog želi da mi razumijemo da On rasipno dijeli. Haleluja. Ja se sjećam, godina je 93. Jedan službenik je to govorio, u Švedskoj smo bili i on je govorio, ja ne znam ko je to točno sračunao, da tada kad bi se sabralo zajedno bogatstvo koje postoji u svijetu na jednu hrpu i broju stanovnika ljudi koji su živjeli u to vrijeme, da se podijeli ravnomjerno, da svako dobije isto, svako bi dobio 10 miliona dolara. Well, negdje stoji tvoji 10 miliona dolara. Neko to ima. Haleluja. Možda Bill Gates, možda ne znam. Neću reći da na ove naše političare da ne spominje. Haleluja. Razumijete, kad je Bog stvarao, Bog nije rekao, ne, On je stvorio toliko ovdje. Rekli su da toliko hrane u svijetu se baca da bi ne samo se mogli nahraniti gladni, nego da još bude viška i viška, jer se toliko hrane proizvodi. Znači, nije problem u tome da nema. Ono što je problem jeste u raspodjeli i korištenju onoga što nam je Bog dao.
Haleluja. Bog zapravo dijeli rasipno i daje siromašnima. Zašto to piše? Kažem, da mi znamo kakav je Bog. Da mi jednostavno vidimo što Bog radi i u kojem smjeru naša vjera treba ići. Jer ako Bog tako radi, onda se ja želim postaviti. Bože, hej, ja sam tu. Ti rasipno dijeliš, evo me. Haleluja. Haleluja. Ima pjesma, zapravo govori o drugoj situaciji, napravljena na temelju Bartimaja u Bibliji. Gospodine Isuse, sine Davidov, smiluj mi se. I sad je tekst pjesme, kaže, do not pass me by, stara jedna gospel pjesma. Gospodine, kad prolaziš, nemoj proći pored mene, obrati pozornost na mene, dotakni me, promijeni moju situaciju. Well, kad Bog rasipno dijeli, ti stani i kaži, do not pass me by. Haleluja. Nemoj proći pored mene, gospodine, blagoslovi i mene. Haleluja. Zato to piše u Bibliji. Znate, kad samo pomislim na mnoštvo super duhovni i krivo informirani ljudi koji ne znaju da Bog može učiniti, da mi obilujemo u svemu, da Bog rasipno dijeli, da Bog daje siromašnima, da dio Isusove poruke jeste radosna vijest za siromašne. To je dio evanđelja. Kad samo kažem, pomislim na mnoštvo super duhovnih ljudi koji zapravo uzdižu sebe da su oni najsvetiji, da oni najbolje znaju i onda govoru protiv ovih stvari i zapravo prave štetu u tijelu Kristovom. Međutim, Biblija kaže, Bog može učiniti da uvijek i u svemu imamo sasvim dovoljno svega i još viška za koje nam drago dobro djelo. I onda Pavao ide korak dalje. Dodaje u molitvi ovo, kaže, neka onaj koji pribavlja sjeme sijaču i kruh za hranu, pribavi i umnoži vaše sjeme. I poveća plodove vaše pravednosti. Što Bog radi? Bog pribavlja sjeme sijač. Drugim riječima, Bog osigurava početni kapital koji ako mi upotrebimo kako treba, može se umnožiti. Haleluja. Ponekad mi imamo problem da mi uzmemo sjeme koje trebamo posijati i pojedemo ga, potrošimo ga umjesto da ga posijemo. I zapravo zaustavljamo svoj napredak u onomu što Bog želi za nas. Bog pribavlja sjeme sijaču i Bog također pribavlja kruh za hranu. Haleluja. Bog to radi. Ali što mi radimo sa tim? To je onda pitanje. Bog nam pribavi stvari da se mi pokrenemo. Ljudi kažu, veli ja ću davati Bogu kad ja budem imao više nego dovoljno. Ne, počni davati tu gdje jesi. Haleluja. Vjerujte, man. Mislim, ja ću vam reći za sebe, Maja to može reći i siguran sam da ima drugi ljudi ovdje u crkvi koji će to reći. Ja sam davao Bogu kad ja nisam imao dovoljno. Da pokrijem svoje račune, da pokrijem svoje troškove i ostale stvari. Ono što Bog kaže, ja sam stavio na prvo mjesto i ja sam davao Bogu. Koliko dugo? Vel, minimalno 20 i nešto godina. 20 i nešto godina sam ja zapravo davao Bogu, a ja sam nisam imao dovoljno. Haleluja. Vel, sad sam u drugoj situaciji. Hvala Bogu, imam sasvim dovoljno svega. Ali je trebalo biti vjeran i ostati vjeran gospodinu u tome kako jeste. Što ti radiš sa onim što ti je Bog sada dao? Jer Bog je na zemlju stavio sasvim dovoljno svega i još viška. I ti i ja smo dobili nešto. Netko je dobio jedan talenat, neko je dobio dva talenta, neko je dobio pet talenata. Neko je dobio jedan novčić, neko je dobio dva novčića, neko je dobio pet novčića. Što si uradio sa svojim novčićem?
Ja sam siguran ako si ga stavio u funkciju za koju ti ga je Gospodin dao, to će se početi umnožavati. Haleluja. To je ono što Duh Sveti zapravo kroz Pavla dodaje. On daje sjeme, on daje kruh zapravo. I onda Pavao kaže ovo, neka vaše sjeme bude umnoženo. Da imate još više sjemena. Ako imaš još više sjemena, imaš još više za posjet. Ako je veća sjetva, veća je žetva. Haleluja. Bog zapravo radi na tome. I Pavao moli, neka Bog učini da vaše sjeme bude umnoženo, da imate još više. Ma šta da ima još više? Da vam kažem, onaj koji sije, neka ima još više. I nemoj postavljati granice. Ne, neka on ili ona nemaju još više. Religiozni um kaže zapravo ne. Nemoj moliti. Zašto bi on trebao, zašto bi ona trebala imati više? Vel, ako Bog ih želi blagosloviti, ako oni pravilno koriste to sjeme i njihovo sjeme Bog umnožava, šta se ti buniš? To je jednostavno načelo Božje. Dajte i dat će vam se dobra zbijena, sresena i preobilna mjera. Ako Bog zapravo poštuje vjeru nekoga koji radi u skladu sa njegovom riječ i blagosilja njega i ovaj ima sve više, kaže slava Bogu, Božji principi funkcioniraju, haleluja. Ako funkcioniraju za nju, ako funkcioniraju za njega, oni će, vjerujem, funkcionirati i za mene. Nemoj biti ljubomoran, nemoj biti zavidan, nego razumi da Božja riječ djeluje. I Bog želi da umnoži naše sjeme. Haleluja. Da imamo zapravo više. Kaže, da imamo viška za koje nam drago, dobro djelo. Naravno, to, kažem, ne događa se automatski. Moramo naučiti poštivati Božju riječ u njenoj cjelini. Moramo također poštivati duhovne, ali i naravne zakone. Lezi ljenčino, još malo odmori, još malo ospavaj. Nemoj misliti da će te Bog blagosloviti ako si ljenčina, nemaran, nemarljiv, nepoučljiv, nesuradljiv. Nemoj misliti da će blagoslov Božji doći. Ne. Ako želiš blagoslov Boži, budi poučljiv, budi suradljiv, budi rješenje. Nemoj zapravo biti osoba koja je lijena, budi marljiva osoba. Ako želiš zapravo nešto, moraš učiti. Vel, ja ne volim školu, da ti kažem, škola je nužda, potrebna. I ako neku školu ne završiš, oprosti mi, ali nećeš moći raditi posao. I kad završiš školu, ako ne budeš marljiv u tome i napredovao u tome, opet ćeš zaostati. Poštuj neke naravne također stvari. Blagoslov ne dolazi automatizmom, ali blagoslov dolazi kroz poslušnost. To se neće dogoditi, evo sad sam primio Isusa, haleluja, sad će Bog učiniti da ja uvijek i u svemu imam sasvim dovoljno svega i još viška, jer Isus je moj Gospodin, ja sam spašen i sad će s neba letiti jednostavno blagoslovi na mene. Nije automatizam. Nismo automatski iscijeljeni, nismo automatski oslobođeni. Haleluja. Blagoslovi dolaze kroz poslušnost. Tjednete li me poslušati? Haleluja. Ako smo voljni i poslušni, Bog će nam dati blagoslov. Međutim, da bi se to dogodilo, prvo moramo naučiti odbaciti neke krive i super duhovne religiozne postavke. Znate, jednostavno toga se moramo riješiti. Te stvari, znate, Bogu nije stalo, novac je prljav. Imati zapravo materijalno, znači biti svjetovan ili takvi slični stavovi, jednostavno će vas povući od toga da vjerujete Bogu da vas blagoslovi i da stojite u onomu što Bog ima za nas. Nemoj ostati u krivim, superduhovnim, religioznim postavkama. Moraš ih odbaciti i moraš to zamijeniti. Bogu je stalo. Haleluja. Dio evanđelja jeste radosna poruka za siromašne.
To je ono što Bog zapravo želi. Bog me želi izvaditi iz siromaštva. Bog me želi izvaditi zapravo da ja imam jedan dostojanstven život. On može učiniti da ja mogu obilovati i uvijek i u svemu imati sasvim dovoljno svega i još viška za koje mi dobro djelo. Bog može učiniti da moje sjeme bude umnoženo, da ne bude rijetko, nego da bude umnoženo i da ga bude puno. Novci nisu grije. Grije je zapravo izlazi iz čovjeka. Novci su neutralni. Novac obično uradi da ono što je u čovjeku izađe iz njega. Znate, jednostavno da ako je bahat, ako je ohol, ako je zapravo obuzet nekakvim grubim ili lošim požudama ili stvarima, da to se zapravo manifestira. Bog nikad nije protiv toga da mi imamo, ali je protiv toga da to vlada i upravlja našim životom. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Jednostavno ne dopustite da to bogatstvo upravlja vama. Dopustite da Isus bude vaš gospodar. I kad je Isus gospodar, onda će bogatstvo biti sredstvo, a ne cilj. Problem sa ljudima jeste da ljudima materijalni blagoslov postane cilj u životu. A Bog želi da to bude sredstvo. Haleluja. I kad staviš Boga na prvo mjesto iznad svega, da ti je Bog važniji i radiš i živiš za Boga, a onda te blagoslovi sustižu, to nije problem. Haleluja. Bog želi to u našem životu. Isus kaže, tražite najprije kraljevstvo Božje i njegovu pravednost, a sve ostalo će vam se nadodati. Well, to je dio poruke zapravo radosne vijesti za siromašne. Bogu je stalo. Pogledajte ptice nebeske. Pogledajte ljiljane u polju, Isus govori. Niti siju, niti žanju, niti ovo, niti ono, ali ipak Bog, Otac Nebeski, se brine o njima. Koliko više vi vrijedite. Haleluja. Bogu je stalo, vi vrijedite Bogu. Bog će providjeti također da vi imate ono što je potrebno. Ali moramo se prvo riješiti ti krivi, religiozni, superduhovni stavova. Bogu je stalo, Bog nas voli i to područje života treba biti stavljeno Bogu u ruke. Bože, ja želim razumjeti tvoju ekonomiju, kako ti želiš da ja upravljam mojim novcima, kako ti želiš zapravo da ja živim život ovdje. Kako ti gledaš, ja hoću gledati. Daj mi, Gospodine, da ja to vidim. I da mogu u vjeri funkcionirati i u tom području moga života. I kad mi zapravo malo po malo rastemo prema onomu što Bog ima za nas, mi ćemo ući u sve što Bogu je drago. Haleluja. Amen. Kao što sam rekao, ovo su osnovne stvari, ali ako ne razbiješ te krive temelje, onda ne možeš na lošem temelju graditi. Zato mora se prvo razbiti ti krivi, religiozni, superduhovni stav. Novac je prljav, nemojmo o novcu u crkvi, među vjernicima. Materijalno je zapravo protiv duhovnoga, svjetovno je, ti si svjetovan i ne znam ni ja što. Ne, to je jednostavno polupani lončić i takav govor. Haleluja. Idemo se pomoliti. Haleluja, Oče, tebi je stalo do svakog područja našeg života. Ti nas želiš voditi iz pobjede u pobjedu. Ja ti zahvaljujem da imaš pobjede za svakoga od nas, za svakoga koji čuje moj glas. Sada čuje moj glas, Gospodine, haleluja. Ne samo u ovom momentu, nego općenito, Gospodine, onaj koji čuje moj glas. Ja vjerujem da ti želiš voditi i nju i njega iz pobjede u pobjedu. E mi jednostavno molimo da možemo razumjeti tvoja biblijska načela o ekonomiji i naučiti upravljati se njima kako bi nas ti mogao blagosloviti. Oče, mi tebi dajemo svu slavu, čast i hvalu Isusu svojim. Amen. Jednostavno budite blagoslovljeni.